pisa, golmana, Tuzlanske slobode, Stevinović, koji je došao i priključio se na početku koji naših priprema. Tu su i povratnici u našu ekipu, naši stari igrači, mogu reći ovako stari portaž, Hočić Alan i Vekić Abudin, koji su ovaj odazvali i redovno treniraju koji su. Evo, možemo reći da je Krajina jača nego prošle sezone. Kakvi su ciljevi i planovi u ovoj sezoni? Pa opet, pošto je ekipa ostala u istom sastavu, čak je malo pojačana sa tim igračkim kadrom, cilj nam je ponoviti prošlogodišnju sezonu, ući u mini ligu. Nadam se da objektivno može krajina u trenutku to ovdje. Gospodine Tomić, hvala za ovaj razgovor. Hvala lijepo. Sada društvo je Sanelo Sejedinović, juniorski reprezentativac Bosne i Hercegovine. Sanelo, otkud u muškom rukometnom klubu Krajine Sazna? Pa, u Krajine Sazna sam trebao doći prije dvije godine. Bilo je razgovor između mene i sadašnjeg mog kluba, ali iz nekih drugih mojih privatnih razloga nisam mogao da dođem u Sazin, pa sam nakon svih obavljenih poslova došao sam ovdje da pomognem ekipi da ostavim što bolji uspjeh ove godine. I reci mi, kako se osjećaš u Sazinu, kako se osjećaš u ovoj sredini? Prvo bih se zahvalio svoj igračima na gostoprimstvu. Veoma sam iznenađen, nisam znao da je baš ovako gostoljubljiv narod u Sazinu. Očekivao sam nešto sasvim drugčije, ali ja sam prezadovoljan i asistiram u klubi, inače ovdje u gradu ljudima. Znači, atmosfera u ovoj ekipi je dobra, kakve odbrane obećavate u ovoj sezoni? Pa normalno da sam došao ovdje da pomognem klubu svojim odbranama, ja obećavam sazinskoj publici da će imati najbolje odbrane da će vidjeti. Hvala za ovaj razgovor. Prijatno. Ove sezone prva rukometna liga Bosne i Hercegovine broji 14 klubova, a na kraju prvenstva kroz mini ligu odlučit će se šampion Bosne i Hercegovine. Početak sezone je 25. septembra, a prvo utakmicu...